Da, rekli ste vi ne radite dijagnostiku, vi prosto lečite, isceljujete, klijent dođe sa konkretnim problemom, ali kad ste pominjali ono što koristite kada gledate auru i to morate da vidite. Kada to koristite? Kada je vama nešto sumnjivo? To najčešće koristim, znači kad mi se ljudi dođu i deklariraju sa teškom dijagnozom, recimo karcinom. Onda mi je za mene interesantno da vidim koji je uzrok, zašto je, postoje različiti uzroci, zašto se neko razboljeva od raka, koje mi znamo, sigurno postoji još druge koje mi nismo uspjeli dešifrirati, odgonetnuti, koji su sve, i u tom trenutku ja koristim da pregledam auru i da vidim gdje u auri nešto imaju. I tad ljudima bude zanimljivo kad ih ja pitam, recimo dođe zbog raka, ali ja nađem još neke druge stvari i onda pa pitam da li imate problem, pa kaže kako znaš, da imam, ali sa tim problema ima tim. Radiestezija je prekrasna jedna stvar. Kako, recite nam, na primjer, šta se vide? Neke situacije se setite, na primjer. Da. A znači, zanimljivo je bila je jedna misica iz Bugarske, došla je i sjedi u redu i čeka na terapiju. Ja je dignem jedno po jedno, i radim, pitam, vidim mlada, lijepa žena, perfektno mlada, lijepa, što je vama? Kaže ona, ne znam. Pitam, što si došla do mene? Veli, gledala sam te na televiziji kad si rekao da su sve bolesti energetski poremećaj i da se mogu kao take izliječiti. A veli, mlada je, jako mlada, njoj je rekao doktor da će živjeti još 3 mjeseca i da će umrijeti, a točnu dijagnozu je ne znaju. I ona je onda rekla, ja ne znam šta mi je. Mama joj je doktorica, bila je svugdje se liječila po Bugarskoj, na kraju bila još 3 mjeseca kod nekog američkog doktora u Beču, gdje je htio ubijati kemoterapijom. I ona to odbila sve, jer ima jako razvijenu intuiciju i rekla, to nije za mene, kad mi ne znaš dijagnozu, ne možeš me ni liječiti kemoterapijom, neću. Pita on nju, pa jesi ti liječnik? Ne, ja sam doktorsko dijete. Nećeš. I pustio je doma i onda sam ja nju uzeo antene i pregledao i našao sam joj 6 problema, ona je bila u šoku. Kaže, od tih 6 problema samo ona zna za neke, ni mama kao liječnik ne zna za to, i kaže, tad sam prvi put, do tad sam mislila da ste vi šarlatani, mašete rukama nešto, tad sam shvatila da znate. Tako da u tim trenucima gledamo i da vidimo da li je možda uzrok za rak možda štetna zračenja, da li su, ako jesu, onda čuda možemo napraviti. Čim vi maknete nekoga iz pozicije štetnih zračenja, da mu ne uništava auru, iscijeljenje, evo ovako se događa, zato što, znate, ljudi ne znaju, spavaš recimo na takvom mjestu, a imaš tešku dijagnozu i u momentu kad ga maknete, istog on iscijeli.